Evo, ovo je ko zna koji put moj na Bini, ali prvi put u ovoj ulozi. Naš plan je između ostalog da se što bolje iskoristi kapacitet našeg grada u kulturne svrhe. Također postavili smo sebi zadatak dopune humanitarnih akcija kako u okviru našeg grada, tako i u djelovanju i širenju humanitarnih aktivnosti iz našeg grada kao ostalim opštinama u Crnoj Gori. Ja sam sigurna da je Tivat na pravom putu.